Poštovana obitelji Šušak, poštovani predsjedniče Plenkoviću, visoki dužnosnici i uvaženi uzvanici. Posebno pozdravljam obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja. Poseban pozdrav mojim suborcima i prijateljima, hrvatskim braniteljima, generalima i ratnim zapovjednicima pobjedničke hrvatske vojske. Iznimna mi je čast što kao predsjednik zajednice branitelja Hrvatske demokratske zajednice, kao jedan od zapovjednika u pravednome domovinskom ratu, kao Tuđmanov i Šuškov general, mogu izreći nekoliko riječi o ratnom ministru obrane, o velikanu po kojem naša zajednica s ponosom nosi ime. Gojko je bio vjernik i veliki štovatelj svetog Franje Aciškoga, koji je nasljedovao u jednostavnosti svog života. Upravo je iz svoje vjere, koju nikada i nigdje nije tajio, crpio snagu kao ratni ministar. A mi, hrvatski branitelji, kojima je služio, ostali smo zapamćeni kao vojnici s krunicom oko vrata. Kada je odlazio na prve crte obrane domovine i obilazio hrvatske branitelje, Gojko bi često upitao: što vam treba? Odgovor je uvijek bio isti: ministre, treba nam oružja. I što bi on učinio? Uzeo bi oružje od nas i svoje pratnje i dao ga vojnicima. Takav je bio Šušak. Mi, hrvatski branitelji, u njemu smo prepoznali osobu na koju smo se uvijek mogli osloniti. To nam je davalo snagu da izdržimo i u najtežim okolnostima. U njegovim očima jasno se vidjela velika bol i tuga za svakim poginulim hrvatskim vojnikom. Šušak u svojim vojnicima nije morao buditi zanos nekakvim žestokim govorima, zato što smo mu mi, branitelji, vjerovali. A vjerovali smo mu zato što mu je život bio potvrda načela koje je dijelio s pokojnim predsjednikom Tuđmanom. Sve za Hrvatsku, Hrvatsku ni za što. Uvijek je govorio i naglašavao da Hrvatsku vojsku treba graditi kao jednu veliku i složnu obitelj u kojoj će se svatko osjećati kao kod svoje kuće. A posebnu je privrženost iskazivao prema ratnim vojnim invalidima i članovima obitelji koje su izgubile svoje najmilije u svrijepoj velikosrpskoj agresiji. Kao ratni ministar dao je nemjerljiv doprinos u ustrojavanju, jačanju i ratnim operacijama Hrvatske vojske. A njegove smjernice kao istinskog vođe bile su nedvosmislene i odlučne. Pritom, međutim, nikada nije sputavao ni znanje, ni sposobnost, ali ni improvizacijski genij branitelja i zapovjednika u našoj mladoj vojsci stvaranoj i građenoj u samom ratu, na bojišnici, oči u oči s neprijateljem. Dapače, poticao ih je. Njegovo kratko izvješće postalo je sinonim za sve pobjedničke operacije hrvatskih snaga koje su vođene tijekom Domovinskog rata. Gospodine predsjedniče, zadatak je izvršen. Ne smijemo zaboraviti ni njegovu trajnu brigu o Hrvatima u Bosni i Hercegovini, o ustrojavanju Hrvatskog vijeća obrane, koja se pokazala ključnom za opstanak našega naroda na tim prostorima. Šušak je zaslužio svoje časno mjesto u našoj povijesti
jer je uz predsjednika Tuđmana i kardinala Kuharića, što ističem bez i najmanje zadrške, jedan od tri nacionalna velikana u stvaranju Hrvatske države. Podjednako tako, bez i najmanje zadrške, istaknuću da je nakon Tuđmana i Šuška upravo ova naša vlada na čelu s predsjednikom Andrejom Plenkovićem napravila najviše za hrvatske branitelje, vojsku i policiju. I za kraj citirat ću prvog hrvatskog predsjednika i našeg vrhovnog zapovjednika u Domovinskom ratu. Nepokolebljiv i neustrašiv, smion, ali razborit i promišljen hrvatski vitez. Tim se riječima dr. Tuđman oprostio svog prijatelja i najbližega suradnika. Takoga Gojka sačuvat ćemo u trajnom sjećanju. Neka mu je laka hrvatska gruda.